Ja sam fra Kristijan Kuhar, Franjevac trećereda z Glagoljaš iz Hrvatske. Svim prijateljima, svim ljudima dobre volje i svim gledateljima televizije pod poti želim čestit Božić i blagoslovljenu novu. A svima vama koje vas ovoga ljeta put nanese prema otoku Krku, prema Zadru, Dalmaciji, pozivam vas da svratite u naše samostane i da vidite onu baštinu Franjevačku i Glagoljašku koja je dan danas još uvijek među nama živi.